što mislite, koliko je diskriminacija na radnom mjestu prisutna u Hrvatskoj? Ja mislim puno. A ko je ugrožen? Žene. Pa uvijek još taj ženski spol. Pa, žene naravno. Ne da sam feministica, već u većini slučajeva. Pa najviše ugrožena grupa je, možemo reći, ovako, radnici. Da. Žene. Ugnjetavaju žene, muški. Pa, prilikom zapošljavanja uvijek muškarci imaju prednost. Pa, teško je govoriti koja grupa je najugroženija, ali recimo, ne znam, treba će još vremena da to kod nas malo stase. Pri zapošljavanju ženske osobe u svakom slučaju imaju probleme. Mlađe ženske osobe zaista ih se pita da li su udane, da li imaju familiju, da li će imati familiju itd. itd. Recimo ova Amerikanka, profesorica engleskog mog djeteta, mi je konkretno rekla, ona je učila, podučavala, ne želim reći koga, ali u ministarstvu, jednog od ministara. I kad je ona njega učila, ne je znao reći riječ. Ne? Ona ga je učila ono, take off, put on your clothes. Onda je on rekao take off i počeo se skidati. Ne? Kaže, a sada ti, ne? I ona je njemu rekla, čujte, to je mobbing, ja ću sada otići tome i tome. Onda je on stao i počeo se zakapčati, ne? Ali on se doslovce otkopčao. Onda je on rekao, joj, kako ste vi dobro građeni, pa možemo mi otići taj, učiti engleski privatno, ono, na večeru, ne znam, ne, i tako. Nju seksualno zlostavljao. Ministar. On će se pročitati, ako bude gledao. Oni ne gledaju dokumentarne filmove. Ne vjerujem. Mislim, on to ne gleda. Ako je diskriminacija temeljem spola, mi činimo, ne sve, ali dosta. Međutim, za ovi ostali aspekti diskriminacije, čini mi se da su u praksi djelovanjem institucija nepokriveni. Koji od ovih ljudi misli na radnom mjestu bi bio loše prihvaćen u radnoj sredini? Čujte, sasvim sigurno bi imali ovo pod 6, 7 i 8 i paraplegičar i tetraplegičar i gluha osoba. Mislim, to je naša stvarnost danas, ne? Kad sam se rodio imao 3-4 mjeseca, izgubio sam sluh, ne znam zašto. Ne sjećam se. Što se tiče invalida, prvo, da li se radi sa ljudima, onda vam će sigurno doći do izražaja to kako čovjek izgleda, nažalost, jel? Jer pazite, to je jedan veliki problem. Svi gledaju nas izvana, niko ne gleda naše radne sposobnosti, kvalitete i sve ostalo. Nego svi gledaju kako je izvana, aha, on ne može. Mi smo napravili akciju poticanju zapošljavanja osoba s invaliditetom. Tvrtka koja objavi oglase nazove i pita se da li želite staviti znakić koji će prema van komunicirati koliko se zove natječaj javi osoba sa invaliditetom, prihvatit ću ga kao ravnopravno. Za sad smo ispod 1%, znači nekakvih 5000 oglasa mjesečno, imamo 20-30 oglasa, odnosno poslodavaca koji stave takav znakić. Rada je užasno povezano sa obrazovnim sistemom. I neke skupine ljudi se obrazuju pod drugačijim uvjetima. Školovanje u Hrvatskoj nije prilagođeno nama gluhim osobama. To mogu reći iz dokreativnog iskustva. Kad sam ja išao u redovne škole, ja nama baš ništa nisam razumio. Kad sam upitao, pa svi tipi, ukazao mi se prilika da
pratim predavanje uz prevodnicom. Preporodio sam, mogu to pratiti nastavno. Jel imate ljudi sa posebnim potrebama kojima su donedavno bila dostupna samo određena zanimanja i određene školske ustanove, zapravo može se govoriti o tome da su ustanove u kojima se oni školuju stigmatizirajući. Pojeta sam dobivao dvojke u redovno kroz neka petice u posebnim ustanovima. Obveza određenih poslodavaca je da imaju određeni broj kvalificiranih osoba s invaliditetom zaposlenih, a s druge strane ovako de facto kršenje, odnosno onemogućavanje takvim osobama pristup školovanju. Dakle, kako će se obrazovati, kako će steći kvalifikacije, dakle, jedan paradoks. Kad sam upisivio fakulti, ja sam mene tamo jedno boje na pameti, to je bude da bude profesor, učitelj tijesne kulture, zato što sam od malena obogava sporta, od malena, kakine sam obogava profesora tijesne kulture, uvijek sam njih poteza za rukav i trage pijenu njihovo pamet. Upisao sam 94. i te pomirao sam 2000. godine. Ja sam po zanimanju profesor fizike kulture, a na 4. godine fakulteta sam imao usmirenje, kinesioterapija koja se bavi rehabilitacijom osoba koja ima hendikep. To je takav posao da mogu raditi čak i u domovima zdravlja, u bolnicama, u domovima za djecu. Tamo ti idu djeca koji imaju problema sa kretanjima, koordinacijom, motorikom i deformitetima. Kad sam završio fakultet, odmah sam ti primio posao, onda pisao molbe i išao u burzu, jedna po natječajima. Gluha osoba čita susredno, pa znate da bi oni imali probleme, jasno. Da. Moramo biti realisti. Uopakom inače zdaje na razgovor. To mi je najviše pogodilo. Ja sam pretpostavio tato zbog toga što sam napisao u molbama, da sam gluha osoba, da imam dobra rezultata na primitvima gluhih, na olimpijskim igrama gluhih, ali da je to bilo njima trnuloku. Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom predviđa pozitivne mjere namijenjene osobama s invaliditetom. Dakle, kod određenih poslodavaca postoji obveza da upošljavaju određeni broj osoba s invaliditetom, ovisno o broju zaposlenih radnika. To su crno slovo na bijelom papiru i na tome i ostaje. Samo jedan ću primjer navesti koliko treba biti u državnim firmama zaposlena osoba s invaliditetom na određeni broj zdravih ljudi. Međutim, to se ne provodi, naravno. Postoji sankcija ako to ne učini za te određene kategorije. Ako ne zaposli određeni broj osoba s invaliditetom, onda u dvostrukom iznosu od doprinosa koji se inače uplaćuju mora platiti. Pošto namo koji naši posao struci, radimo sa kakve honorarne poslove, ovdje mi tešio je znakovni jezika. Onda sam upao u amerikokratski tim za istraživanje lingvistike znakovni jezika i ja za njih radim kao transkriptor. Radim kinesioterapijske vježbe za djecu. Surađujem sa sportskim savjetima gluha. Rukometni sam sudac. Prošle godine sam upisao posjeti primjerke na edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu. Ja sam tri puta radio kao zamljena. Na prvom satu, kad sam supoznao sa djetom, odmah sam svima naglasio da ja ne čujem, da sam gluh, da mi polako govorio, da čitam samoposlano. Pa nije bedak, je gluha osoba, kaj sad? Prihvatio ja sam djeta, puno bolje nego profesor u zbornici. Profesor tako sam jedna je pitao djetu kako je bilo njima sa mnom, kako je ta djevojčica rekla.
ova profesor nekuje, ali sve vidi. Onda imate fizičke barijere, ne znam koliko firme imaju ovoga uopće prilike da zapošljavaju invalide s obzirom na liftove, s obzirom na stepeništa. To nije u toj mjeri ovoga kod nas, iako postoji odredba da i poslodavci imaju prava na novčane poticaje, da prilagodi radno mjesto i uvjete rada osobama s invaliditetom. Dakle, to nije do te mjere. Vidite i sami, dakle, da je pristup, evo, na primjer, pravnom fakultetu onemogućen osobama u invalidskim kolicima. Tetraplegičari, a ja ne znam šta bi on mogao raditi. Može puhati ono, a niko nema takvu sad, mislim, opremu da bi šta bi on mogao, puhati u kompjutor, ne? To ne. Ima diskriminacije, sigurno da ima. Ali nije samo kod nas, nego svagdje. Recimo u Americi, obećanoj zemlji, tamo je diskriminacija katastrofalna. Amerikanci imaju dosta to razvijeno. Oni imaju do strašno velikih razmjera razvijenu ili obvezu poslodavaca na razumnu prilagodbu mjesta i uvjeta rada osobama s invaliditetom. Ako to poslodavac ne učini, dakle ne prilagodi radno mjesto osobi s invaliditetom, to se smatra diskriminacijom, a da ne govorimo o arhitektonskim barijerama i sl. Nagledao sam se filmova o indijanicima, nagledao sam se filmova o Romima, nagledao sam se filmova o homoseksualcima, o crncima. Nikada nisam vidio da postoji film kazališna predstava o gluhima. Očekam od duše da napišem priču za ruke koje plaću. Htio sam prikazati moju priču, moju biografiju. Htio sam time ukazati kakav je život gluhe osobe u društvu. Goodbye, cruel world. I'm leaving you today. Goodbye. Goodbye, all you people. There's nothing you can say to make me change my mind. Goodbye. Ovaj može raditi. Može raditi, isto može raditi, ne smeta meni, duševni boj. Ali ovaj to ne bih htio, duševni, pa loše radi, nešto može skrenuti, nešto pokvari, upropasti mene. A samo taj jedan, a svi ostali mogu. Ovi duševni nikako. Oni ne mogu kontrolirati svoju psihu, ne? Ko će to zaposliti, luđaka koji može izvaditi pištolj pa ubijati sve, mislim to niko, ne? Kad se sazna da se neko liječi od psihičke bolesti ili da ima psihičku bolest, automatski se pripisuje da je ta osoba nesposobna za život, za rad, za brak, bez da se zapravo provjeravaju njezine ili njegove sposobnosti. Ja sam majka sina koji ima psihičke smetnje. Nikad u životu nisam imala s njim nikakvih problema. Završio je srednju školu, matematičku i informatičku gimnaziju. I počele su te psihičke smetnje. Liječenje je vrlo složeno. Većina pacijenata dobiju lijekove, manje dobiju psihoterapiju, a još najmanje dobiju rehabilitaciju da bi se mogli smo vratiti na posao ili osposobiti za samostalni život. Kad se pojavila prva psihoza, njemu su dali najjeftiniji lijek koji je izazivao užasne nuspojave. To je bio tremor, to je bio nemir. To je bilo nemogućnost koordinacije očima, pokretima. Lijekovi, ono što mi zovemo starije generacije, izazivaju često takve nuspojave koje dodatno stigmatiziraju pacijenta. Naravno, ako ima te svoje simptome, da onda jasno, pa kako bi mogao raditi, jel da? Pretpostavka je da je pod uspješnim tretmanom. Pa dobro, onda bi vjerojatno mogao ako to može skrivati. I on je bio dečko od 21 godinu i on to nije mogao zamisliti da ne može da izgleda. Stao pred ogledalo i rekao je, pa ogledaj, ja izgledam kao debil. U stvari to su bili ti lijekovi koji su izazivali kočenje.
Prema sadašnjem pravilniku Hrvatskog zavoda za zdravstvo mora se prvo dati taj lijek koji ima veću šansu da razvije neželjene nus pojave. Novi atipični antipsihotici, oni uglavnom ne rade takve nus pojave i djeluju pozitivno i na koncentraciju i na umne sposobnosti. U samom startu bi trebala biti mogućnost da se daju oni lijekovi koji pacijentu trebaju i koji imaju manji rizik nastanka nuspojava. Budući je 2-3 puta ponavljao prvu godinu, onda smo ga prijavili na burzu. I rekli su nam da bi bilo najpametnije da mu se oduzme radna sposobnost, jer za fizički posao nije sposoban, a za intelektualni posao ga niko neće zaposliti, prema njihovim dotadašnjim iskustvima. I mi smo postupili u skladu sa tim, oduzeli smo mu radnu sposobnost. Možete zamisliti osobu koja s 20 godina oboli od šizofrenije, koja nije posve radno nesposobna, nego je smanjeno sposobna. Da bi uopće dobila neku financijsku pomoć, ona je upućivana na procjenu radne sposobnosti, gdje se upravo zbog toga što i vi ne možete uputiti na profesionalno osposobljavanje, niti iza toga postoji neki sustav gdje će ona raditi, zapravo bude proglašena trajno nesposobnom i onda ona treba sad od 20 do ne znam koliko godina živjeti sa 600 kuna socijalne pomoći, što nije dobro ni za tu osobu, a nije dobro ni za društvo. Takvih ima jako puno, jer preko 50% ljudi su visoko obrazovani i mogli bi raditi svoju struku. A isto ne rade ništa. Ničim nisu zapravo stimulirani na rehabilitaciju, resocijalizaciju. I zapravo za te ljude u sustavu gotovo da nema mjesta. Ali ne je samo kod nas, nego svagdje. I u svijetu, pogotovo u zapadnom svijetu. Pa u zapadnoj Europi je dosta razvijen ovaj sistem rehabilitacije i zapošljavanja ljudi koji imaju psihičku bolest, koja daje zapravo bezbroj mogućnosti da se osnuju od radnih centara do nekih zaštitnih radionica koji mogu raditi razne poslove, da se osposobljavaju za posao, da se prekvalificiraju. Osobe sa duševnim smetnjama često su visoko kvalificirane, već i nije potrebno zato što su duševno bolesne davati im nova zanimanja. Treba osigurati sustav koji će im pomoći da mogu raditi u svojoj struci bez potrebe da ih se prekvalificira. Ne mogu raditi svi na tim, pošto sam ja radila u kadrovskom, aha, pa znam. Ti duševni bolesnici, mislim normalno bolesne osobe, gdje nemaju liječničku uvjerenje da uopće mogu raditi. Duševni bolesnik po tretmanu misli da bi možda mogao to obavljati takve stvari? Možda skraćeno nešto radno vrijeme pod nadzorom, ali sumljam. Evo, u susjednoj Sloveniji postoji nekoliko poduzeća u kojima većinu zaposlenika čini ljudi koji imaju psihičku bolest. Imate možda iskustva baš sa duševnim bolesnicima? Ne. Niste nikad radili s nekim? Ne. Nisam. Osim ove osnovne humanosti, to je čisto ekonomski isplativo napraviti dobre programe rehabilitacije ili osposobljavanja ljudi za rad sa psihičkom bolešću. Duševni bolesnik je u prvom redu. Ako je on duševni bolesnik, onda je opterećen sa nečim što ga čini drugačijim od drugih ljudi. Ja ne vjerujem da je to bolest koja se može izliječiti. U međuvremenu je on došao u dobru remisiju jer su se pojavili novi lijekovi treće generacije i on sad radi već dugi niz godina vrlo složene i kvalificirane poslove u AutoCAD-u, recimo nacrte za zračne luke, za hotele, ali to radi na crno. I zahvalan je i sretan da uopće ima i tu šansu. Socijalna pomoć je minimalna i da je postavljeno tako društvo da on može raditi svoj posao, on bi puno više doprinio društvu i sebi i resocijalizirao bi se, rehabilitirao i svi bi oni zapravo takve osobe imale više koristi, a s njima i društvo. A duševni bolesnik, pa svi smo u neku ruku malo poremećeni. Mogao bi raditi masu posla, samo u jednoj sredini koja bi ga prihvatila i gdje bi on mogao iskreno reći da je bio bolestan, on to ne bi mogao zatajiti.
bilo koja bolest, i psihička i tjelesna, je privatna stvar pojedinca. Šifra dijagnoze zapravo je javna, jer ako izdan priručnik o klasifikaciji bolesti u kojima postoji što znači kakva je koja šifra, onda to nije tajna dijagnoza. Doznaka koja dođe u firmu, osoba koja s njom radi može je vidjeti, ona nema obavezu čuvanja liječničke tajne, a ta šifra je totalno nepotrebna u sustavu obračunavanja bolovanja. Moj sin nakon 10 godina remisije ne traži stalan posao jer se boji da ne izgubi socijalne beneficije, boji se da ga neće na poslu prihvatiti zbog te stigme. I recimo da dođe do recidiva bolesti, izgubi posao, onda on čitav taj postupak treba pokrenuti ponovno iz početka i moguće je da uopće ne dobije više socijalne beneficije. Jedna od članica udruge radi 4-satno radno vrijeme. Onih 4 sata dodatnih pokriva mirovinsko. 4-satno radno vrijeme je za ljude koji imaju problema kao što ih mi imamo jedno vrlo dobro rješenje, zato jer on zaista vrijedan i koristan tih 4 sata, a to je njegov optimum koji on primjerice može dati iz sebe. To je postojalo kao varijanta rada negdje do 93. četvrte godine i onda je ta mogućnost zapravo ukinuta. Ali ne je samo kod nas, nego svagdje. U stranim zemljama postoji mehanizam prema kojemu osobe koje su ostvarile pravo iz socijalne skrbi za vrijeme zaposlenosti to pravo i dalje ostvaruju, ali i ono u mirovanju, i može se automatski vratiti u trenutku kada se ponovo razbole. Zašto ne bi duševni bolesnik rekao: dobar dan, ja sam osoba sa duševnim smetnjama. Vi ste osoba koja imate šećernu bolest. Dobar dan, mi smo oba dva bolesni. A Romi su, nažalost, glineni golubovi, ne? Njih niko neće, a čujte. Oni nemaju stalni boravak, nisu odani jednoj sredini, niti na poslu, jer to je jednostavno genetski ili uobičajeno nije. Trenutno su diskriminirani, odnosno marginalizirani nekoliko područja. Prvo su statusna pitanja. Mnogi Romi u Hrvatskoj, a i u cijeloj Europi, nemaju riješena osnovna građanska prava. Dakle, ono što je kod nas domovnica, osobna karta. Iz tog proizlazi odmah drugi problem, a to je ostvarivanje socijalnih prava. Što se tiče zdravstva, mi smo znali nekad napraviti sebi, napraviti taj prekršaj takav, gdje bi ja mogao dobiti od 4 do 5 do 7 mjesec dana zatvora, gdje bi poslije otpusta iz zatvora sa otpusnom pismom. Na temelju toga ja bi dobio na 2 godine zdravstvenu knjižicu. Prekršaj je o zatvor, eto, dođem, ja sam vesel, ponosan što imam zdravstvenu knjižicu. Godinu dana čekam Branko, još mi nije stiglo da idem u taj prokleti zatvor. Dolazimo na kraju na dva najvažnija pitanja, to su obrazovanje, koje je zapravo preduvjet za zaposlenje i samozaposlenje. Postotak nepismenosti i neobrazovanosti u romskoj zajednici je ogroman. Mali je broj srednjoškolaca, ima ih između 200 i 300 trenutno u cijeloj Hrvatskoj. Treba znati da dok nekoj osobi nije data šansa da se kvalitetno obrazuje, ona je indirektno diskriminirana i za to je krivo društvo. Tu, dakle, a priori nije krivo maloljetna osoba. Ovo mi je unuk. Eto, 6 godina u školu ne ide. Isus je ime onog u koje kršćani vjeruje. Isus je načuvao kako pravilno živjeti. Ljubite svoje neprijatelje. Opraštaj drugima zlo koje vam nanose. Činite drugima ono što želite da vam čine. To su djeca, recimo, njegovih godina koji žele, koji vole, recimo, koji se stvarno zainteresiraju, ali oni nemaju niti igralište, nemaju niti ovoga gdje da se druže, nema ničega. Djeca su jednostavno izolirana od svijeta. Romi više ne želi živjeti po tim našim romskim naseljima, jer to je za mene jedno geto. A ne da smo zid u zid. Zid u zid sa kućama. Gužva. Mi smo Romi stvarno zatvoreni kao u logoru. Budućnost Roma, napredak Roma ne vidim po tim našim romskim naseljima. Budućnost, napredak Roma vidim kroz integrirano društvo.
Mi imamo jedan divan primjer u Kotoribi gdje su se 30 familija iselili iz romskog naselja i normalno ta njihova djeca su poprimili taj hrvatski jezik. Ta djeca su vrlo dobri đaci. Samo zato što oni više ne žive po tim našim naseljima. Trenutno su otvorena ogromna sredstva iz međunarodne zajednice. Jedan od njih je REF, Fond za obrazovanje Roma u okviru desetljeća za Rome. Tu su i FARE, projekt Europske unije i CARTS. Romi su glavna društvena grupa kojoj se može pomoći. Prošle godine Romi su bili glavna atrakcija. Općenito za sve u Hrvatskoj. Vrtili su se svi oko nas. To je bilo toliko obećanja. Jer oni su dobivali ogromni novac, gdje bi oni došli kao normalno i pravili malu školu za djecu. Sa malom školom smo pomagali, ovdje čak je oni imali u dvorištu šatora dva, gdje smo mi sakupili djecu, ali za svaki sastanak oni su izvukli dobre pare. Ono što je bitno je tu, dakle, da i kad prestanu strane donacije, da ministarstvo nastavi financiranje. Što je s tom zelenom školom sada? Ništa, ne funkcionira više, gotovo. Prestala je škola. Nema savjetavanja oko nas. Ja znam jednu gospođu koja je komplet taj projekt pokrenula. Kad je došla ovdje, došla je sa jugićom, a kad je završila zelena škola, novi auto, gospodin. Novi auto i sad se može nama smijet kako gotovi. Preko FAR programa smo dobili 500.000 eura i naša vlada iz državnog proračuna smo dobili 186.000 eura. To je strogo namjenski novac koji ćemo utrošiti za cestu, struju i vodu. Da je država kupila za ti 700.000 eura ti stare kuće koje su napuštene i dati Romima mogućnosti da normalno žive kao i svi drugi, prije bi se sa romskom problematikom donijelo na kraj nego ovo. U Mađarskoj su njim one stare kuće dali. Dali su njim nešto na otplatu, a nešto njim je država dala. U Mađarskoj, oni su danas pravnici, oni su danas doktori. I kad to vidite, i kad vidite sliku u Međimurskoj županiji sa našim Romima, pa o čemu mi pričamo? Ja radim u tu poljoprivredu 11 godina i na SIZ-u se javim već 11 godina i ništa je posla. Ne mogu da dobijem. Imam 8 komada djece i ja bih htio da bi negdje stvarno da bi negdje bi se zaposlio. Reći da ste Rom, živjeti kao Rom i dobiti posao nije lako. Jer postoje zapravo predrasude kod poslodavaca o tome što Romi i kako Romi rade i mogu raditi. Pa ja osobno nemam prema njima nikakvih predrasuda, mada je uvriježeno mišljenje da su Romi malo i primitivni i šta ja znam, da to se najčešće se poveđuje to sa nekom krađom, sa prevarama, sa muljanjanjima i tako, ne? Pa imamo Roma, tako da. Pola Dubrave dođe raditi, ne znam, okej. Gledaj, to neke straže. Kad su rekli lokalne vlasti, dajte se ljudi probudite. To znači da smo mi shvatili da treba nama škole. Mi kao roditelji koji nismo bili školovani, dali smo sve od sebe da naši sinovi, naše ćerke budu školovane danas, počevši od sebe. Sin mi je autolimar, drugi je zidar, treći tesar. Oni jadno posla ne može dobiti. Traži posao, nikada nema. Kad god ode kod bilo kog djelatnika koji traži taj posao, sa šefom razgovara, veli dojdi kad bude gazda, a gazde nema trenutno, a s gazdom razgovara. Kad vidi crnu boju ili kad samo čuje kako se ti zoveš i pišeš Oršuš, automatski pun broj. Za nas, Rome, nema posla u Hrvatskoj. Sin mi je ovak, inače, ne izgleda Rom po nacionalnosti jer je plav. Znate, kad su ga vidjeli tamo na vratima da traži posao, veli, nema problema, kako se zoveš? Mario. Veli, imaš radnu knjigu, ima. Odmah možete na posao. Tražen je posao, dobili je. I kad su ga vidjeli, ljudi su ga prihvatili, nema problema. Nakon treći dan kad je odnio radnu knjigu, već su gledali jedan na druga, jer su vidjeli da je iz naselja Sitnice. Znaš, Mario, veli, ovako, ostani ti danas doma, u 5 sati mi ćemo tebe nazvati. Zvrsne telefon, Mario, veli, ovi 2 dana što si bio na vožni, kao pekar, dođi po obračun i radnu knjigu. Veli, stari šofer nam se vratio.
I on ode tamo, pitanje jednog čovjeka koji radi kao strujar. Veli, da se vratio stariš? Ma kak je, veli, taj se čovjek više neće vratiti. Ova djeca koji su završili nekog zanata, neko školovanje, i on danas ne može naći svoj posao da on normalno živi od svoje mjesečne plaće, nego da živi od socijalne bijede, od socijalnog minimuma. Pa zar ne bi to društvo bilo daleko lakše, i nama bi lakše bilo, kada bismo mi živjeli od vlastitog rada? Postotak nezaposlenosti u romskoj zajednici službeni, do 90% se taj postotak kreće. Ovako, od 50 kuća u naselju, od toga sve skupa dvoje zaposleni. To ne znači da oni ne rade. Oni rade sezonski, rade honorarno, rade na sivo, na crno. Radim kod jednog privatnika u Čerečano za održavanje prirode kod ribnjaka. Tu lovim ribe, sve što treba, sve se razmim, i u traktorima i poljoprivrede sve. To je ovako na crnom posao, jer ne mogu dobiti stalni posao, samo da preživimo, jer petero djece, znate kako je. Jer vidite sami koju kuću imam, sedmero ljudi u jednu prostoriji živimo, cijena jedan krevet, skupa spavamo, jedemo, tu se i toširamo i sve. I ono što država, mislim, ključno treba napraviti, osim dobrog obrazovanja, je fleksibilizirati tržište rada. Sporost, bilo da je riječ o propisima, bilo o njihovoj implementaciji, de facto u Hrvatskoj demotivira ljude da rade. Dakle, ono na što se Romi žale, nakon honorarnog posla treba im određeni mjesec, dva, tri da se vrate u sustav socijalne skrbi. Za nekog ko nema stalna primanja i nema zalihe, 3 mjeseca je užasno puno za čekanje. Ja sam sebi otvorio neki obrt u toj grani gdje nama ne treba neko školovanje, skupljene sekundarne sirovine. Tu samo treba dosta raditi, ja bi sigurno zaposlio još 2-3 djelatnika. Dal sam hipoteku, kuću sam dal i sve one papire koje je banka od mene tražila. Banka je zahtijevala od županije da bude one kao jamac, da ću ja taj novac vratiti. Ja sam se obratio našome saborskom zastupniku, ali nažalost nisam naišao na takvo jedno razumijevanje. Institut Otvoreno društvo, Svjetska banka i vlade europskih zemalja uz pomoć Europske komisije proglasile su desetljeće za Rome, gdje bi se pomoglo romskoj populaciji, i to na način da svaka zemlja napravi svoj akcijski plan. Hrvatska je napravila vrlo dobar akcijski plan i nacionalni program za Rome. Po mom se sudu ne provode onoliko koliko bi se mogli. Ovaj program, da vas ukratko upoznam, između ostalog predviđa ekspanziju u zapošljavanju pripadnika romske nacionalne manjine u Hrvatskoj. No, do sada nije zabilježen slučaj da je neki Rom dobio radno mjesto koje je proizašlo iz ideje vladinog programa. Treba neprestano u svaku stvar koja se radi s Romima, Rome uključivati. U nijednoj instituciji nemamo pripadnika romske nacionalne manjine. A pogledajte, nacionalni program, ne znam nija točno koliko miliona i miliona eura je težak. A mi ne možemo zaposliti ni jedno. Na koji način ćemo mi onda riješiti romsku problematiku? Ja to ne znam. Po mom mišljenju ili po mišljenju javnosti? Ajme reci po tom mišljenju. Vjerojatno osoba koja je zaražena HIV-om, jer ipak nikad se ne zna, mislim, ne bi mogao živjeti u stalnom strahu zbog toga. Those who have seen your face draw back in fear. I am the mask you wear, it's me they hear. Your spirit then my voice in one combine. The phantom of the opera is there. Inside my mind, the phantom of the opera. Pa čujte, sigurno HIV pozitivne osobe ne bi prihvatili, to je tako jasno. Broj 3, HIV pozitivne osobe, mislim da je to kod nas još uvijek nekako tabu tema, jel? Znam da sam pozitivan oko 3 godine. Biti HIV u našem društvu je jako nezgodno, velika je osuda. Zato što se ljudi nikad ne žele staviti u tuđi položaj, uvijek misle da je onaj drugi baš zaslužio ili kriv za ono što ima. Ček se bojiš? Pa napada, ubojstva, ucjene, nemaš gdje biti, moraš se sakriti. HIV pozitivna osoba. Pa ne znam, nek se poreže, nek te dotakne, ti će se zaraziti. Radim baš ono,
gdje bi se možeš porezati po autu i prokrvariš i nekom sad preneseš HIV i to. Baš zato, to meni uvijek bilo šta da dođe neki peder u nas raditi, pa se poreže i ne znam, da mi pustu tak neš i ja umrem sad. Ja sam doli s mora, eto, sama situacija da, na primjer, spavamo u hotelu sa osobama gdje isto ima ljudi sa HIV pozitivnih, dođe komarac, ubode njega, ubode mene. To je to. Zumite. Eto. Doviđenja. Što se tiče edukacije, mislim da smo to kao država jako, jako zaostali. Mi dan danas još raspravljamo koji oblik spolnog odgoja ćemo uvesti, pod kojim načelima, normama, a naši mladi prolaze iz dana u dan kroz razne rizične odnose, a da im nitko ništa ne objašnjava. Prije saznanja da sam HIV pozitivan sam radio u policiji i dobili su dojavu o spolnoj orijentaciji. Onda je bio razgovor i na neki način ucjena ili otkaz sam ili da me otjeraju. Međutim, nisam pristao na to. Otišao sam na bolovanje i onda su me pustili na mir jedno vrijeme. Do prije par mjeseci imali smo 3 pravilnika koje je trebalo mijenjati, danas imamo 4 pravilnika. Znači, to je pravilnik o radnicima u Ministarstvu unutarnjih poslova, prvenstveno se misli na policajce, to je pravilnik o zrakoplovnom osoblju, pravilnik o zaštitarima i pravilnik o pomorcima. Svi oni stavljaju kao kontraindikaciju za neobavljanje tog posla HIV. Ti pravilnici krše ljudska prava. A u međuvremenu saznajem da sam pozitivan i oni vjerovatno to saznaju, jer postoje doznake, postoje šifra, svaka bolest ima svoju šifru. Nažalost, sav nekakav dijalog koji smo pokušali uspostaviti sa određenim ministarstvima, institucijama je pao u vodu. Naime, nije bilo s druge strane nikoga ko bi otvorio vrata. I mislim da smo sada prisiljeni zapravo krenuti na Ustavni sud i tražiti ustavnost tih pravilnika da bi te stvari maknuli. Ali nije samo kod nas, nego svagdje. U inozemljstvu jedino zrakoplovno osoblje ima kontraindikaciju zarazu HIV-om, ali samo pilotsko osoblje. Što se tiče pomoraca, zato i naši HIV pozitivni pomorci odlaze na strane brodova jer ne mogu na naše. Znači, vani to nije nikakva kontraindikacija. Ne vidimo ni kontraindikaciju za policajce ni zaštitare. Znači, svi spadaju pod dom zdravlja koji nadzire ministarstvo. I onda su tražili da tamo idem na pregled. Da li to je bilo uvjet da te legalno mogu otpustiti? Po pravilniku MUP-a, oni će na regularnom liječničkom pregledu biti testirani na HIV. Što znači, izvadit će im se krv i bez pitanja će im se zapravo napraviti test na HIV. Što je zapravo mandatorno testiranje i što nikako ne možemo podržati. Ali ne je samo kod nas, nego svagdje i u svijetu. Svugdje u svijetu je preporuka da testiranje na HIV bude besplatno i anonimno i prvenstveno dobrovoljno. Jedino mandatorno testiranje jest testiranje dobrovoljnih davatelja krvi i kada daje neko organ za presađivanje. Ne postoji zakon u Hrvatskoj koji štiti HIV pozitivni ljudi. Sve zapadne evropske zemlje, uključujući i Sjedinjene Države, pa i one koje su tek pristupile Evropskoj uniji nedavno, imaju već od prije određeno zakonodavstvo koje s jedne strane zabranjuje stigmu diskriminaciju osoba koje žive s HIV-om, a s druge strane sankcionira one koji pokušaju možda namjerno širiti zarazu. Pa sporazumni otkaz je bio na kraju. Ali otići kao mlad i još sposoban za rad, to je šteta za državu i šteta za pojedinca. Jer mogu još uvijek raditi, ali su me prisilili da odam. Znači sa 32 godine i koliko 13-14 godine radnog staža. Koji su HIV pozitivni, da se za takve ljude onda i naprave posebne radionice. Pa neka ti ljudi isto imaju društveno koristan posao i da nisu odbačeni u društvo. To je, mislim da je to pravednije i poštenije nego drugim ljudima smanjiti aktivnost na poslu. Moramo shvatiti da iza pojma HIV i AIDS su osobe od krvi i mesa koje žive s tom bolešću i da se po ničemu ne razlikuju od nas, osim što dnevno moraju uzimati par tableta.
Ne možda nikoga odbaciti. Zašto odbaciti nekoga? Svi trebamo živjeti, ne? Treba se pomoć ako se može, ne? Ja uvijek pitam gospodu na višim položajima koji kažu da HIV nije veliki problem za Hrvatsku. Dobro, kad će to on bit? Gdje mi možemo tu postaviti granicu problema? Hoće li biti problem kada ćemo imati 1% stanovništva pozitivno? Onda će biti prekasno. Puno prekasno za sve što smo prije toga mogli napraviti. A imali smo šansu da to spriječimo na početku. Završio sam fakultet društvenog smjera, visoka školska sprema i govorim 6 stranih jezika. Znači, javio sam se na natječaj za državnu službu. Testovi su bili iz opće kulture, bili su iz znanja stranih jezika, pismeni i usmeni, bili su iz nacionalne povijesti. Pretpostavljena ona je bila itekako zadovoljna i rekla da taj test nije niko napisao tako dobro kao ja. Koliko dugo tražiš posao? Tražim ga već nekih 10 godina. U tih 10 godina imao sam 2 zaposlenja kao višak radne snage. Dobio sam otkaz i zaposlio sam me zapravo kao honorarca u glumi. Ja sam svakodnevno dolazio 15 minuta prije 8 sati na svoj posao. Znači, nije bilo kašnjina ni jedan dan na tom poslu. Profesionalno sam se odnosio prema tom poslu. Od početka sam shvatio koja mi je obveza i sve sam to marljivo ispunio. Prihvatio bi bilo kakvi drugi posao, da sve to konačno maknem sa ceste, da ne zarađujem na ovakav način. Pa dogodilo se to da je od početka recimo bilo jedno konstantno provociranje i vrijeđanje. Jedan od neposrednih inicijatora bila je načelnica tog odjela koja je kontrolirala i namještenike i na neki način ih poticala da zapravo provociraju. A njezina glavna provokacija je bila da me se smjesti u podrum sa kutijom za otrov za štakore. To je vikala pred svim tim namještenicima i državnim službenicima, da se smjesti pedera u podrum gdje mu je mjesto da crkne sa štakorima. Ove istospolne orijentacije, zapravo, šta vam se dešava? Danas je uopće u svijetu, a to je tako i kod nas, borba između dobra i zla. E sad, za neko zlo, ja osobno kažem da je homoseksualac, da je to zlo, ali neko to je li, neko će se, ustanjuje se potpuniti sa mnom da kaže da to nije zlo, da je to nekakva demokracija, ali to nije demokracija, to je bolest, definitivno. I protiv tih bolesti se treba boriti, je li, liječenjem i tako ti nekim stvarima. Tu je bilo, recimo, dosta ročnika koji su služili civilni rok, načelnična pomoćnica, poticala je ročnike da mi dobacuju razne pogrdne provokacije, govoreći im odite unutra, neka vam puši. Pa rađe bi radio sa duševnim bolesnikom nego sa ovako sa ovim nekim drugim. Reci, na koliko se natječaja javi u zadnjih 12 mjeseci? Na jedno 7 natječaja sigurno, 7-8 sigurno. Na 2 mjeseca su mi rekli odmah da nisam primljen, i koji je razlog naravno bio. Moj posao je bio takav i takva uloga da se moram obući ženu. To niko neće primati. Pa čuli ste što naši političari govore mislim. Većina je zastupnika homofobična. Tako je, kažu, i Bog odredio. Pa je rekao da je cijeli svemir heteroseksualan. Od atoma najsitnije čestice materije do zvijezdanog sustava, od muhe do slona. Svi su oni heteroseksualni, a mi sada želimo od čovjeka napraviti homoseksualnost. Mene najviše čudilo da se takvi ljudi zapošljavaju u toj instituciji, samo ne znam na koji način su dolazili do tih radnih mjesta. Da vas diskriminiraju na radnom mjestu, što biste poduzeli? Nekako bi tražila bilo kakve pravne osnove da mogu to dalje dati. Jer znate što bi trebali poduzeti? Pa postoje udruge, znam da postoje udruge protiv
da postoje evropske i da postoje propisi. I uopće ne znam kamo bi se mogla obratiti. Cijeli niz, onda bi se pozanimala u taj segment. I ja se nisam imao normalno kome potužiti, a osobu koju sam tražio koja je bila na čelu te institucije u toku 7 mjeseci nije uspjela naći ni 10 minuta vremena da bi zapravo bila upoznata sa pravim stanjem stvari. Pa ja bi se prvo pokušao poslužiti diplomacijom, dogovorom nekim, ako ne bi išlo, vjerojatno bi napustio radno mjesto, a kao krajnje sredstvo mjere sila. Ja sam bezbroj puta nazivao njezine osobne tajnice koje su rekle da je moje ime na kalendaru i da je ono već podvučeno sa crvenom bojom, ali da nažalost ona za mene nema vremena. Ne možete danas ništa poduzeti, apsolutno ništa. Reći doviđenja i otići. Nego je na kraju donijela odluku da za mojim radom više ne postoji potreba, premda se radilo o predmetima koji nisu rješavani kroz 8-9 godina i potreba za tim radom bi bila još najmanje 4-5 godina. Tko je dobio otkaz zbog diskriminacije, može zahtijevati da se deklarira da je taj otkaz nezakonit, zahtijevati naknadu plaća, zahtijevati naknadu štete i naravno povratak na radno mjesto ako mu to odgovara. Ispošta se izvide da je diskriminacija kažnjiva i to zatvorom u trajanju od 6 mjeseci do 5 godina. Ljudi nisu dovoljno upućeni koja su njihova prava i to je vrlo izraženo. Mislim da je sigurno bar jedno 70% ljudi koji će šuti i podnositi nečije iživljavanje, ako ne više. Kad osoba iznese činjenice koje opravdavaju sumnju da je poslodavac diskriminirao njega ili nju, onda se teret dokaza prebacuje na poslodavca. Dakle, to je ta ideja da se na neki način olakša položaj žrtve diskriminacije, taj teret dokazivanja. Međutim, to je sve ljudima još uvijek nedovoljno jasno da bi krenuli sa tim tužbama i tako. Pravobraniteljici sam se obratio kao osobi koja može imati zaštitu za ljude u ovoj zemlji koji, nažalost, nemaju prava da ih mogu ostvariti na jedan legalan način. I onda sam se njoj obratio u smislu da bi pokrenula postupak za očitovanje u toj instituciji prema mom slučaju. Bilo mi je obećano da ću dobiti odgovor u roku 15 do mjesec dana, a već je prošlo preko 3 mjeseca. Kontaktirao sam, ali odgovora nisam dobio. Da li mislite da bi ljudi pristali svjedočiti protiv poslodavca? Ne. Pa ja mislim u hrvatskim uvjetima teško. Čega se boje? Pa vjerojatno gubitka radnog mjesta. Ljudi se boje za radno mjesto. Svjedoka u ovom slučaju ima mnogo, ali oni nažalost nemaju savjesti da o tome javno istupe. Ja bih vas malo vratila na praksu. Prema zakonu o radu postoje mnogi temelji koji mogu dovesti do diskriminacije. Spol, dob, vjera. Postoje mnoge institucije ove države koje bi se time trebale baviti. A imamo dosta tijela koja se bavi zaštitom ljudskih prava. Međutim, praksa uopće nema. Praksa sudska, to je ono, čitate, dakle, onaj zadnji nivo, dakle, to je Vrhovni sud. A dok dođe do Vrhovnog suda, to su godine. Ja ne znam, moguće da nisam dovoljno informirana, ali molim vas, gdje su ti slučajevi, gdje su te tužbe? Treba krenuti jednom, ne reći vezanih sam ruku, zakonodavac predviđa mogućnosti, treba se na njih pozivati. Take a picture of another wall. You can buy, you always have before. Every time it matters, all my words.
Happy for